fondova, obveznih mirovinskih fondova, 5% od toga je milijarda eura. Milijarda eura, počeo od nove godine, morati će biti uložena u alternativne investicijske fondove sa garancijom države. Ne znamo koja je ideja iza toga, ali u svo dužno poštovanje ovo smrdi do neba. I upravo zbog toga organizirali smo se, dobili smo podršku naših kolegica i kolega iz oporbe i jedna petina, odnosno 37 zastupnika, podržava inicijativu da ovo ide Ustavnom sudu. S time da ćemo od Ustavnog suda tražiti ne samo ocjenu ustavnosti, već i da do trenutka dok odluči o ustavnosti ovog zakona, suspendira njegovu primjenu u dijelu koji se odnosi na alternativne investicijske fondove. Zašto? Ponovit ću još jednom. Zbog toga što se radi o milijardi eura hrvatskih građana. Radi se o novcu svih nas koji smo ovdje, radi se o našim budućim mirovinama. Ne znamo gdje će se to ulagati, ne znamo kako će se taj novac koristiti, ne znamo kako će se s time spekulirati. S jedne strane, u riziku je imovina u budućih umirovljenika, hrvatskih radnika. S druge strane, zbog ove garancije koja se mora dati iz proračuna za takve alternativne investicijske fondove, u riziku je novac svih građana ove države, jer će država morati jamčiti ako se netko s tim novcem zaigra, poigra i uloži ga, pitaj Boga, gdje. Ponovit ću još jednom. Stupa na snagu 1.1. danas, a provjerio sam prije nego što sam se spustio ovdje da vam predstavim tu inicijativu, još nije objavljeno u Narodnim novinama. 4 dana do stupanja na snagu. Milijarda eura za alternativne investicijske fondove, 20 milijardi eura ukupne imovine obveznih mirovinskih fondova. Ovo pokazuje da bez obzira na povremena davanja koja dolaze od strane Plenkovića u predizborno vrijeme za pomoć i olakšanje grozne situacije u kojoj se trenutno nalaze hrvatski umirovljenici, stvarna politika HDZ-a i Plenkovićeve vlade je gaženje njihovog dostojanstva, gaženje njihovih prava i ono što je posljedica toga, dovođenje u rizik njihove buduće mirovine. Jer posljedice ovih odluka koje mi donosimo i provodimo danas, osjećat će se desetljećima. I upravo zato moramo reagirati. Moramo reagirati odmah i pozvati Ustavni sud da smo napraviti, jedino što je u ovom trenutku moguće, a to je suspendirati primjenu ovog zakona u dijelu koji se odnosi na alternativne investicijske fondove i onda ući u postupak ocjene njegove ustavnosti.